Vinska cesta predstavlja važan korak ka promociji vinarija, kulture i turizma u Hercegovini. Nakon što su predstavnici Vanjsko-trgovinske komore BiH potpisali memorandume o razumijevanju s 5 hercegovačkih gradova, Čitlukom, Ljubuškim, Mostarom, Stocem i Trebinjem, danas je to učinjeno i u Čapljini. Danas sam ja u ime grada Čapljine potpisao taj memorandum sa predsjednikom Vanjsko-trgovinske komore, gospodinom Vukovićem. Dakle, jedna dobra priča, evo, kako smo onako u polu šali rekli, šećer je ostao na kraju. Dakle, mi smo zadnji grad koji potpisuje ovaj sporazum. Vinska cesta je za vinare, ali za turizam, odnosno cijelo gospodarstvo, jako važno i kako za ostale, tako naravno i za Čapljinu. Uzimajući u obzir kako je u Bosni i Hercegovini u protekloj godini ostvareno 3,6 milijuna noćenja, predsjednik Vanjsko-trgovinske komore BiH Vjekoslav Vuković istaknuo je važnost projekta Vinske ceste Hercegovine, ne samo za lokalne vinare, nego i za hotelijere i turističke djelatnike. Načelnik je dobro rekao, šećer na kraju, evo da ako 6 gradova s kojima smo potpisali ovaj sporazume ili memorandume o suradnji, uspostavljena je zapravo vinska cesta u svojoj punini. Prema tome, vidljivost ovoga područja će biti itekako povećana kada smo došli u fazu da smo uspostavili vinsku cestu. Ona će biti samoodrživa, samostalno odlučivanje i nadamo se da ćemo upravo ovim pravilima koja smo postavili odmaknuti se od onih, tako reći, samostalnih odstupanja ili da ne kažem lutanja i da će biti jedan krasan projekat za ovo područje koje će polučiti jako velike gospodarske rezultate. Vinska cesta Hercegovine ima za cilj privući ljubitelje vina i putnike iz cijeloga svijeta, nudeći im jedinstveno putovanje kroz okuse, priče i ljepote Hercegovine.